danom prolaze postroji s nositeljima hrvatskih ratnih zastava pod kojima su hrvatski vojnici tijekom Domovinskog rata ponosno i časno izvojevali pobjede. Svečane postroje sačinjavaju pripadnici gardijske mehanizirane brigade, baštinici tradicije slavni gardijski postrojbi Tigrova, Gromova, Pukova, Paukova. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Gardijskih brigada, ratne zastave zapovjedništava, ratne zastave domicilnih postrojbi, zastave grana oružanih snaga koje su sudjelovale u provođenju operacije. Tu su i zastave pričuvnih brigada, domobranskih pukovnija i samostalni bojni koje su sudjelovale u Domovinskom ratu i operaciji Maslenica. Zastave Hrvatske ratne mornarice, Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i pristožernih postrojbi glavnog stožera. Tu su i zastave koje nose pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova i postrojbi specijalne policije koji su zajedno s postrojbama oružanih snaga sudjelovali u vojno-redarstvenoj operaciji Maslenica. Svaka ova zastava ima svoju priču, svaka zastava je ponos, svaka zastava ima i suzu i smijeh. Ono što je važno, važno je da smo pod tim zastavama izvojevali pobjedu i da smo danas ponosni na svaku od njih. Ponosni smo na svakog pripadnika oružanih snaga, kako u Domovinskom ratu, tako i danas u miru, jer uspješno izvršavaju svoje zadaće. Dame i gospodo, drage Zadranke, dragi Zadrani, pozivam